HDZ je politički na koljenima. Inače mu Čačić i Hrebak ne bi mogli uvjetovati koga će postaviti za ministra u ključnom resoru. Kada ovakve izjave dolaze od pojedinih članova oporbe, onda možemo samo zaključiti da će biti na stolu još neprincipijelnije trgovine, ako je to moguće od ovih dosada, da bi se održala tanka većina. Međutim, doista mislim, s obzirom da je briselska zvijezda jučer, danas trči za skutima Čačića i Hrebaka, da se teško može ispregovarati nešto što će biti dugoročno stabilno. Jer sada imamo situaciju da stranke koje teže manje od 1%, ne samo da im apetiti rastu, nego ih imaju i priliku namiriti. To je jako velik udarac za predsjednika vlade i dokaz njegovog političkog sunovrata. Da li se opet